Hrvatska maslinova ulja osvajaju svijet. 30-ak domaćih ulja našlo se uz bok najboljih u svijetu. Mogu li se stare moslovačke kuće spasiti od zaborava? Donosimo priču o povratnici iz Švicarske koja je novi život pronašla u staroj domovini. Pogledajte kako se Indijanka kanadskog podrijetla naviknula na život u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo u emisiji Slika Hrvatske. Donosimo vam niz zanimljivih priča u kojima ćete, nadamo se, uživati. Možda vas baš neka od njih potakne da ovoga ljeta posjetite Hrvatsku. Oni koji dođu svakako bi trebali kušati neka od naših maslinovih ulja. To je jedna od rijetkih proizvodnji u porastu, a maslinari se natječu čije će ulje biti bolje. Njih 30-ak našlo se u posljednjem izdanju svjetskog vodiča najboljih maslinovih ulja. Hrvatska ima sve kvalitetnije maslinova ulja. Nove tehnologije omogućile su izniman uspon njihove kvalitete. Danas se maslinari natječu čije će ulje biti bolje, s manje slobodnih masnih kiselina i s više voćnog mirisa. Naša ulja osvajaju i svjetska odličja, a njih 30-ak našlo se u posljednjem izdanju svjetskog vodiča najboljih maslinovih ulja. Problem je, nažalost, što ne proizvodimo dovoljne količine za izlazak na europsko tržište. Za razliku od mnogih poznatih maslinarskih zemalja, naša je prednost što imamo izvanredan odnos tla i klime. Ekoproizvodnja, povoljni poticaj te mnogo mladih uljara i maslinara daju nadu u bolje sutra. No čini se da ni uljari ni potrošači nisu potpuno svjesni koliki se potencijal krije u našim maslinicima. Svoje su proizvode na festivalu ulja prošlog vikenda u Marini kod Trogira izložili maslinari iz cijele Hrvatske. Hvale vrijedna je to inicijativa, osobito kada se zna da je maslinarstvo dio tradicije toga kraja. To je jedno blago slatko ulje, malo izražene gorčine, slabe pikantnosti. To se može već reći ili je to odlika same berbe ili sorte, ali recimo to je jedna malo kasnija berba gdje vidi se da ide više na slatko. Ne možemo ocjenjivati ulja po jačini, nego po njezinoj kvalitetu tog ulja određuje nepostojanje ni jedne mane u njemu. Stoljetna tradicija obrađivanja maslina na našim prostorima okrunila se spajanjem svih maslinara i uljara u zajednicu, čiji je glavni cilj promocija našeg najboljeg maslinova ulja. Pripremamo vodič dalmatinskih ulja. Taj vodič bi služio u promotivne svrhe na način da bi njega preko turističkih zajednica dijelili turistima, ujedno i da bi okupili maslinare s određenog područja i stvorili maslinarske puteve, tako da bi još mogli dodatno omogućiti bolju promociju i našeg uljarstva i lakšu prodaju na kućnom pragu. Svim ovim akcijama udruženi maslinari žele upozoriti na blago koje imamo i tako smanjiti uvoz maslinova ulja. Mi imamo dobru suradnju sa udrugom kuhara mediteranskih zemalja i sa Hrvatskom interesnom udrugom ugostitelja i mislimo izvršiti edukaciju ugostitelja jer mislimo da ponuđena ulja u restoranima su izuzetno niske kvalitete i zbog toga je zajednica i napravila pakovinu od 1 decilitra koja bi se stavila na stol i potrošila, više se ne bi punila. Ona famozna naša bočica sa šuvorom i upaljenim uljem jednostavno mora biti izbačena iz naših restorana. Srećom, danas sve više vrhunskih kuhara u pripremi jela rabi naša ulja. Oni vrlo dobro znaju da vrhunsko ulje može itekako poboljšati opći dojam i uživanje u dobrom jelu. Mislim da još samo ovako kroz udruživanje i zajednički nastup i osmišljavanje zajedničke marketinške priče možemo polučiti uspjeh i na europskom tržištu. Znači, ja mislim da je Europska unija za nas ipak prilika. Pa sa ovim što sam do sada vidio, pogotovo kušao, izuzetna kvaliteta maslinovog ulja, nešto što je ne samo zaštitni znak, nešto što je kroz i povijest i tradicija i kultura i poimanje i način života ovih vrijednih ljudi koji žive i rade od maslina, nego nešto što u svakom slučaju može biti nešto što je proizvod koji je zaštitni znak Hrvatske. Ulaskom na svjetsko tržište još se dugo nećemo moći dokazivati količinom, ali kvalitetom ulja, sudeći po svemu, svakako hoćemo. Vinske ceste i prekrasni krajolici aduti su Moslavine, no iz tih krajolika netragom nestaju stare drvene kuće koje su davno zamijenili zidani objekti. Stjepan Tušek jednu je takvu drvenu katnicu spasio od propadanja. Preselio ju je iz Donje Jelenske na imanje u Gaborčini.
grede koje su ovdje ugrađene na ovoj kući, koja se vidi potpuno cijeloj dužini 16 metara, one su iz jednog komada. A kuća gdje se nalazila Donja Jelenska skoro redovito je bila poplavljivana u vrijeme jesenskih i zimskih kiša. Tada su oni dopremili te grede s plavima do svojih voćnjaka ili vrtova i kad se voda pala, tada se išlo na tesanje i obradu tih greda bi se kuća mogla izgraditi. Kuća je spomenik graditeljske baštine, stara više od 200 godina. Imate s jedne strane konzervatora koji traže da ostaje autentično sve staro. Danas sve potrebe naših gostiju mora imati onaj standard na koji smo svi navikli u svojim negdje gradovima. Vi ovdje danas vidite da nemamo nikakvih grijažih, pitaju ljudi čime se grijete, mi smo sve to strpali u zidove, praktično samo topli zid je i ništa drugo. Upravo zbog toga da nitko ne vidi nas moderne čelične, ljevane, limene, aluminijske radijatore ili nekakve konvektore i tome slično. Najveću ocjenu za kategorizaciju obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva gospodin Tušek je i očekivao. A za ugođaj doma pobrinula se ženska strana njegove obitelji. Oni su tu utkale i dušu vlastite povijesti. Obiteljske fotografije, bakina koljevka i tetina spavača soba. Gospodin Tušek je cijelo imanje od 2 hektara kupio 2003. godine. Bio je tu veliki vinograd i krasna kuća koja je nažalost potpuno propala. Pripadala je poznatoj vlastelinskoj obitelji Mesler. Kad su kuću rušili, pronađen je zanimljiv dokument. U toj staroj kući je bila jedna povelja koja su svi spominjali, koja je napravljena 1903. godine, 29. rujna, gdje skoro doslovce piše, ali to je otac bio od ovog ota, koji smo i Feri Mesler, odvjetnik u Sisku, a gospodara Gaborčine se to nazvalo, gdje je pozvao preljubljene prijatelje da se ovdje sastanu, sve redom plemeniti, ali kad su se potpisali dolje, ispod svakog muške osobe je ženska, ali nijedno nije isto prezime. Ne znam gdje se to u to doba se tako bolje, ja sam 1903. nisam rodio, ali jedino župnik Osekovački Ivan Gogoljak nema ispod sebe prezime nijedne žene potpisane. Ponukan ovom zgodom i Štef je napravio svoju povelju. Sastavljena je 100 godina nakon prve. Vlasnici imanja mijenjali su se unutar obitelji Mesler, sve do zadnje vlasnice, udovice Eme, koja je voljela muško društvo. Ja se sjećam te gospođe, ona živjela tu kad dolazila, milostiva Ema, slatka Ema, zvali, i svu svoju imovinu, ne samo ovdje, je podijelila između 2 zgodna muškarca. Poštara u Sisku ostavila 2 kuće, a ovom pukovniku avijacije ostavila je ovu šumu, vinograde i ovo ostalo. Stušekova imanja pogled je veličanstven. Ovdje se uistinu može provjeriti znanje iz zemljopisa. Gdje je Sisak, Lonjsko polje i koje se brda naziru u daljini. Ima i onih kojima će se pogled najviše odmarati na vinogradu, ponosu gospodina Stjepana Tušeka. Ja bih posebno dao naglasak na škrlet. Škrlet je sorta autohtona koja je dokazana u suradnji s Agronomskim fakultetom na čelu s profesorima Pejićem i Maletićem i DNK analizama Heidelbergu u Americi, da nije srodna s nijednom drugom sortom. I mi, kao Moslavčani, gdje ovdje se uzgaja, i ako se ta sorta uzgaja na Vukomeričkim Gorincima i Petrinje, ali ovdje je dominantna i vraćena je u život. Na prestižnom natjecanju vina u Londonu bila je udruga moslavačkih vinara, među kojima je i Stjepan Tušek. Od 5 poslanih škrleta nagradu je osvojilo njih 4, a nedavno u Kutini na izložbi vina Moslavina škrlet gospodina Tušeka postao je šampion. Sve manje iseljenika koji se vraćaju u Hrvatsku. Ekonomska kriza i tu je ostavila traga, no još ima onih neustrašivih koje ljubav vraća u domovinu. Jedna je od njih gospođa Ana Kovačević iz Švicarske, koja je novi život pronašla u Turopolju. Ovako je nekad izgledalo najpopularnije izletište Velikogoričana i Zagrepčana. Odmorište Odranski Ribić je 10 km od Velike Gorice u mjestu Čička Poljana. Okruženo je stoljetnom šumom turopoljskog hrasta tik uz rijeku Odru. Upravo je taj netaknuti mir bio razlog da Ana Kovačević, povratnica iz Švicarske, ovdje započne avanturu obiteljskog ugostiteljstva. Kupila je imanje prije 6 godina. Ako me pitate je li mi žao što sam se vratila iz Švicarske, nije, nijednog trenutka.
koliko god da je teško još poslovati u Hrvatskoj, posebno sad. I ovaj tip obiteljskih restorana kako je našim obiteljima u Hrvatskoj, tak je i nama ugostiteljima, ali nikad nisam požalila. Obitelj mi je tu mi je dom. Zvuci i mirisi šume i rijeke uvjerili su Anu kako je ovo najbolje mjesto za novi početak u Hrvatskoj. Zato je u tu avanturu uključila i svoje 4 djece. Pomažu, svi 4 rade, pomažu, one imaju sve fakultete, ali redovno dolaze u ispomoć. A dečki da, najstariji sin je već 6 godina sa mnom u ovom poslu, a mali je jedini koji se odlučio baš za ugostiteljsku školu, smjer kuhar i dobar je. Prostrano izletište ima dugu tradiciju i privlači sve one koji bježe od gradskog asfalta i zvukova ulice. Ponajviše ga vole obitelji s djecom. A odnedavno se tik uz obalu izletišta mogu pronaći i čamci koji će vas provesti rukavcima rijeke Odre. Njihove usluge traže i domaći i strani gosti. Sviđa im se jako jer to je poseban jedan događaj. Većina njih dolazi iz grada ili manjih gradova. Ovo je nešto sasvim drugo od sjedenja u kafiću u gradu. To je čak dosta različito i od Maksimira gdje se može veslati, ali ipak se čuje tramvaj i tu se ne čuje ništa osim ptica kao što možete čuti. Željko Kelemen tvrdi kako je turistička komercijalizacija naših rijeka jedini način da ih sačuvamo i tako godinama uživamo u njihovoj ljepoti. Tura po rukavcima Odre traje oko 2 sata, a želite li možete se sami okušati u veslanju. Rijeka nikoga ne ostavi ravnodušnim, no iako se čini laganim, veslanje ipak iscrpi, te je veslačima okrepa itekako potrebna. Trebalo je napraviti neke uvjete. Trebali smo fini restoran poput Odranskog ribića gdje gosti mogu sjesti, poći na fini WC, presući se, pojesti nešto fino ili se osvježiti s kavom prije nego krenu u avanturu. Gastronomska je ponuda izletišta doista izvanredna. Nakon obroka možete prošetati izletištem te uživati u zvukovima stoljetne turopoljske šume. Zato imanje za svoje svadbene svečanosti i vjenčanja na otvorenom odabiru zaljubljeni parovi. Nema se baš novaca puno za reklamiranje i po preporuci. Kad dođe svadba 100 ljudi i ako su zadovoljni, onda mi damo tu maksimum da oni svi odu zadovoljni, onda da ispričaju još pred 100 ili 1000 ljudi. Ja, to je naš neki izbor. Tko jednom dođe, opet se vraća. I to je najbolja reklama. A ovaj kraj, koji je pomalo i zaboravljen, turistički se budi. Ljubav prema Hrvatskoj rodila se i kod jedne Kanađanke indijanske krvi. Ovamo je prvi put došla 79. godine. Kaže da je od prve sekunde osjetila kako joj je baš ovdje mjesto. Jennifer Garrett, slikarica, kantautorica, glumica i redateljica, Kanađanka indijanskog podrijetla, rođena u Sudburiju na sjeveru Ontarija. S obzirom na to da je suprug bio iz kanadsko-hrvatske obitelji, posjećivala ih je i rodbina iz Hrvatske. Odmah je primijetila da njihovo 3 rođene djece i 1 posvojeno, iako su odrastali u Kanadi, pokazuju karakteristike ljudi koje i ne poznaju i da moraju doći amo. Tako su Hrvatsku prvi put posjetili prije 33 godine. Osjećala sam kao sam došla doma. Djeca su, oni su obožavili biti. Prvi 3 mjeseca oni su gnjavili. Oni su rekli, ne, kad idemo kući. Ja sam rekla, ok, daj 3 mjesec. Ako poslije 3 mjesec ne voliš, onda idemo natrag. Ali poslije 3 mjeseca oni su imali i prijatelje i su kao nešto solidnije napravili za se. Oni nisu u kraju tele se vratiti. U Kanadi ljudi su malo, nije malo, ljudi su ima krug i ne prođeš. Njegov majka je bila, ona je meni baš usvojila. I kad sam došla ovdje, isto ljudi su meni usvojili. Ali nije jer sam došla iz Kanade. Bilo je nešto drugi. Ljudi ovdje su vrlo hospitalnost. Gostoljubavi. Ja. Oni su... There's no comparison. Nema komparacije.
Ima ljudi tamo, naravno ima ljudi, ali u većina, uglavnom, ljudi su drugačije nego su tu. I ovdje, ovaj tip ljudi, što moj iskustvo, je kako ja hoću biti. Ja ne hoću biti ovako, hoću biti kao ljudi su ovdje. Izlagala je u Kanadi, Hrvatskoj, bivšoj Jugoslaviji, Sudanu i Egiptu. Slika gdje god da se nađete joj je bilo potrebno da živi u različitim zemljama, a stvara kamo god krene, na cesti, u polju, po planinama ili ravnicama. Pjesma To See You Again je i nastala u doba dok je mnogo putovala. Nedostajala su joj djeca dok nije bila s njima, ali i Hrvatska dok nije bila ovdje. Osim što slika trenutačno svira i sklada. Radi na novome studijskom albumu originalne akustične glazbe s Vladimirom Georgijevim iz nekadašnje skupine Plave trave zaborava. You are the one I've been trying to find for such a long, long, long time. Ljudi ovdje ne znaju šta imaju. Skoro su nesvjesno. Govorimo od prirode, na primjer. Molim te, bili smo na Sljeme. Koji grad na svijet ima toliko mnogo šuma van prozor? A ja sam bila gore, gledala sam dole. Šumi, svugdje šuma. No wonder, nije čudno da Zagreb ima dobro zrak. Ljudi su meni pitali kako misliš da možeš. Ja mislim da svi možeš sve. Ja mislim da naš potencijal ljudi koristaju ovo od ovi. Kao da mi znamo ovo od ovi. Gdje imamo lepi stvari, onda najbolje biti tamo. Kad krene na strani nije baš dobro, onda, what do you call it, take yourself out of it. Izvadi se i nađe nešto drugi. Where can I begin to find words of love for someone like you? Wandering round on life's long highway, words of love can only be. Za Jennifer je uspjeh biti radostan, obradovati sebe i one oko sebe. I upravo je to njezin životni moto. Usred zelenoga Zagorja zazelenjelo se Sekirišće. 420 mještana živi u 111 kuća. Kako je ovo mirno mjesto dobilo ime, pogledajte u prilogu kolegice Mirne Dvorščak. Lepeti je Zagorje zelene, a Sekirišće pogotovo. Spustimo se u samo mjesto, gdje će mir sekirišćanskoga prijepodneva narušiti tek dolazak naše ekipe. Ovdje u 111 kuća živi 420 ljudi. Bave se uglavnom poljoprivredom, a za interese svih njih brine se ovaj gospodin, predsjednik mjesnog odbora Petar Vukić. Naše malo mjesto Sekirišće je dobilo ime po nekakvim malim ili velikim sekirama. Ja sad ne znam da li su to sekire bile male ili velike, ali legenda kaže da su se nekad u Sekirišću ljudi više bavili sa tim sekirama. Nekad su se u našem naselju, ne samo u Sekirišću, nego po svim selima u Hrvatskom Zagorju, su se održavale razne domaće zabave, kako bih rekao, vatrogasne zabave, ne znam već kako bih rekao. I onda su svi ti mladi ljudi koji su dolazili na tu zabavu imali sa sobom male baltice, kako bih rekao. I oni su se sa tim sekirama su se znali malo potući. Legenda kaže da je jedanput došlo do velike gužve i jedan dečko je dobio tu malu balticu u leđa. Valjda je bio malo umoran. Niti nije znao da ima u plećima majicu, u stvari balticu, sekiricu. Došao je doma i mama ga je vidjela, pa kaj to imaš na plećima? Pa bio sam u Sekirišću na zabave.
Iako nikada nije živio tu, Sekirišće je Antunu Kučku srcu drago, jer tu se 1910. rodio njegov otac. Strastveni povjesničar amater pun je priča o ovome kraju i ponosan na Zagorce i vlastito zagorstvo. Ali ne zaboravite, i Matija, i Gaj, i Jožek i Francek, svi su oni bili Zagorci. Vodio me Tonček i u etno kuću koju je posve sam napravio jedan 13-godišnjak. I sad je taj unuk rekao, babica, daj mi tu hižu, bom ja tu napravio etno hižu. Veli, kaj ti je te etne, te ne znam, sam ju naj zakuriti. Vodio me i kod poklonca koji je nekada stajao kraj puta, a danas se našao usred polja. Tu mi je ispričao priču o mještaninu Belanoviću, koji je u Zagreb otišao raditi kod pekara. I sad je htjel s autom dojti Sekirišće, znate, da on pokaže šta je on u Zagrebu. Međutim, već samo ulaza u Sekirišće, tu nije bilo asfalta, to je bilo tak da su ga volovi, konji, ljudi su gurali, nosili su taj auto i to je ostalo u selu izreka jedna, znate, kad netko hoće nešto napraviti, a nema šanse da to napravi, veli ti si kak Belanovićeva ljetrika. Ali mene se najviše dojmila priča o sekirišćanskim coprnicama. I od jednog starog čovjeka koji je čuo od jedne starice koja je čula od svoje bake. Dakle, to je strašno da su postale tri. Jedna je bila poznata potom da je za svakog punog mjeseca, za uštapa, kad je bilo vedro, noću u dvorištu kroz koje je imala mali potočić, tu je prala veš. I veli, tako je psovala da nema kočijaša koji tako zna psovati kako ona, ničim izazvano. Druga je imala poškodne oči. Iako je u kući bila beba ili u štali tele, nisu je puštali unutra. A treću su nazvali coprnicom jer je kao obiteljska kuharica škrtarila na kruhu. A što sve ide u juhu? Ne bi vam smjele baš reći, ali pa vama ćemo otkriti nešto. Evo, ekskluzivno za dobro jutro. Pa zmijski vratovi, žablji krakovi, miši repovi. A šišmišev znoj? A malo. Šta vi znate sve iščarobirat? Pa puno, ali ne bi vam ja to sad baš sve otkrila. To je poslovna tajna? Da, to je poslovna tajna. A kako ste došli ovdje? Na metli. Osnovnoškolci iz Marije Bistrice coprnice su se malo prepali, ali kad su shvatili da ovdje lizalice rastu na drveću, straha je nestalo. A šta bi vi htjeli znati, čarobirat? Pretvoriti nekoga u nešto drugo kad nas ljuti. Da. Ljude u životinje. Kuhati čaganu juhu. Raditi napitke. A koga bi ti pretvorio u životinju? Kristijana. A u koju životinju? Svinju. I to bi bilo sve iz mjesta zvanog Sekirišće. Rubrika moja o mjestima neobičnih imena tu gotova je. Ali ne sekirajte se, već na jesen stižu priče neke nove. Za kraj vam donosimo druženje s našom slavnom i svjetski poznatom pjevačicom Terezom Kesovijom. Njezina karijera traje više od 6 desetljeća. 2 puta je nastupila na Euroviziji, dobila brojne nagrade za svoj rad i još ne posustaje. U našoj arhivi o Terezi imamo na kilometre snimljenih vrpci. Neke smo joj pokazali. Pogledajte kako je reagirala i što je sve ispričala našoj kolegici Ivani Vilović. Jednog dana prisjetim se svega i začudim se svome licu što promijenilo se nije. Od 60-ih do danas, koliko traje Terezina karijera, zaista se malo toga promijenilo. Njezin čudesan glas i dalje je isti. Ona još uvijek govori i pjeva s istim žarom i prkosom u sebi kao nekad. U svemu tome vodi je pozitivna životna filozofija. Važno je sačuvati osmijeh na licu. Za svakoga imati jedan osmijeh na licu koji tako malo košta, tako puno znači.
kao i reći hvala. I kad kaže dobar dan, treba razmisliti o tome, želite li zaista nekome poželjeti dobar dan i želite li iza tih riječi kako si ili kako ste zaista saznati kako je netko kome se obraćate. Sve dok to bude trajalo, mi ćemo biti svijet u kojemu je lijepo živjeti. Iako je pjevala na 8 jezika i pred brojnom publikom diljem svijeta, Tereza ne pamti koliko je ploča izdala, niti koliko je koncerata do sad održala. Ne brojim zato što mi je to bez veze. Brojiti nešto što sa ljubavlju činite, kao da ja sam to rekla već 1000 puta, kao da brojim poljubce koju sam dala nekome koga volim. Iako ne pamti sve svoje nastupe, onih s početka karijere živo se sjeća. Sasvim mali išli smo u školu za tango, kasnije su moda bili samba i foks. U Beginu proveli smo najljepše dane, čitav svoj maleni vijek. Taman kad smo mislili na plesnu diplomu, onda je došao rok. Letka Jenka. Jel to je? Je. U Finskoj smo bili i Ivica Krać je uočio taj ritam, jedan tam. I onda je mene naučio plesati i mi smo to, sad ćete vidjeti koja je to koreografija silna, prekrasna. Haljina je bila ljubičaste boje. Eto vidite kako se sjećate to. Kako ne. Pa Emovci su meni bili dragi od prvog do posljednjega. Lijepo mi se gledat kao nekad. Terezin rodni grad je Dubrovnik. Emotivno je vezana za Split. Dugi niz godina provela je u Parizu, konačno se skrasila u Zagrebu. No, zanimalo nas je gdje je njezin pravi dom. Moj dom? Moj dom su Dubrovnik, Konavle, ali stanuju u mojoj duši. I nije mi teško zaplakat pri pomisli na to. Jer samo oni ljudi koji mene najbolje znaju, a znaju koliko patim po toga. Što nisam više u Dubrovniku, što nisam više u Konavli. Zvone Dubrovačka zvona. Posebno bolna sjećanja nosi iz Domovinskog rata, koje, kako kaže, najradije želi zaboraviti, ali na njega vječno podsjećaju neke od najljepših pjesama koje su tada nastale. Na stradum Đelo, samo nek je napisao Dubrovačka zvona. I ništa više poslije i ništa više prije ostao bi za sve vremena zabilježen. I hvala mu na to. Iskreno hvala. Bar dan na čas stišaju sav gnjev. Za svoj umjetnički rad Tereza je više puta bila nagrađivana prestižnim društvenim nagradama, kojih je toliko da ih je teško pobrojati. Osim nagrade grada Dubrovnika i Porina za životno djelo, Povelje humanizma, valja istaknuti da je proglašena vitezom visokog odličja za doprinose u kulturi Republike Francuske. Još puno toga dobroga Tereza ima za dati. Još uvijek je aktivna kao UNICEF-ova ambasadorica dobre volje. Uskoro izdaje svoju autobiografiju. Na koncertima i dalje puni dvorane. I za kraj poručuje. Još u meni ima vatre, kojom živim, kojom pjevam i tako dalje. Hvala vam. Hvala, od srca. Nadamo se da vam je druženje s nama proteklo u ugodnoj atmosferi. Neka tako i ostane do ponovnog gledanja. Pozdrav od cijele ekipe Slike Hrvatske.